Dobar dan, poštovani gledatelji. Gledate ZIP. Prve vijesti nisu više brojevi oboljelih ili preminulih, nego kako ćemo se polako vraćati u što normalniji život. Sve više se propitkuje i rad stožera, čak i od novinara državne dalekovidnice. Pa šef nacionalnog stožera tako baš i nije sretan. Sutra je zadnja radna nedjelja za trgovce, jer sukladno novim mjerama trgovine više neće raditi nedjeljom. Kako to da dva mjeseca nakon što je prva osoba zaražena se obustavlja rad nedjeljom, koliko dugo? Dokad će to trajati i bojite li se Ustavnog suda, jer već znamo da su takve odluke padale i tužbe se već najavljuju? Iskreno ne vidim nekakvog smisla u tom pitanju. Vi znate da smo mi u sklopu mjera koje je ovaj stožer propisivao već regulirali radno vrijeme, tako da je ova odluka o radnom vremenu isto kao i ona koja je prethodila ovoj odluci bila donesena na temelju preporuka epidemiološke struke. Jedna od prvih mjera je bila da treba omogućiti ljudima da nakon radnog vremena normalno se mogu opskrbiti, da kupe sve što im treba za njih, za njihove obitelji. I jedna od prvih mjera koje smo razmatrali je bila produženje radnog vremena. Sad kada smo produžili radno vrijeme, vidjeli ste odluku, dakle sad će trgovine raditi od ujutro od 7 do 9 na večer. Odlučili smo da to bude u dvije smjene, ali da izbjegnemo križanje ljudi na radnom mjestu, smo napravili pauzu između 14 i 15 sati kako bi se prostor očistio i dezinficirao, a ljudi se ne bi sretali na radnom mjestu. I na toj strani, dakle, smo povećali mobilnost stanovništva, bit će više ljudi na ulicama, više ljudi će trebati putovati javnim prijevozom. I naravno da smo onda razmišljali o tome da na drugoj strani vage treba tu mobilnost negdje smanjiti. Meni se nekako činilo logičnim da to bude nedjelja, ali naravno mi možemo tu mobilnost smanjiti i neki drugi dan. No nedjeljom se i onako najviše vjernika okuplja na misnim slavljima. Stoga će crkve prema vladinom planu svoja vrata otvoriti i prije škola, ali i ostalih javnih mjesta. Što dio oporbe smatra HDZ-ovim predizbornim potezom dodvoravanja crkvi i desnici. Kako komentirate optužbe koje dolaze i za zabranu rada nedjeljom i za, recimo, da su sve one odluke donesene sa ovog stožera u posljednje vrijeme zapravo usmjerene na podizanje rejtinga HDZ-u? To apsolutno odbacujem i ne želim ovu konferenciju i ovo mjesto i ovu tribinu uopće koristiti za nekakve političke poruke. Sve preporuke i upute druge faze će biti gotove do utorka i mi moramo to iskomunicirati sa onima na koje se te upute odnose. I moramo to iskomunicirati sa vladom Republike Hrvatske i kad budemo imali približno gotov draft, u tom momentu vam mogu reći nešto više o tome koje će to konkretno mjere biti, ali možete vidjeti kako je to na primjer organizirano u Italiji, to će biti vrlo slično tome. A na medijska nagađanja kako će se parlamentarni izbori održati u srpnju, čelni ljudi nacionalnog stožera burno su reagirali. Ovdje se govori isključivo o situaciji koju je izazvala epidemija koronavirusom, svemu onome što poduzimamo i svemu što ćemo poduzimati. A za ova pitanja ja vas pozivam, znate koje su adrese pa ih možete pitati, uključujući možda i neke odavde, ali ne u ovom kontekstu. Mišljenja smo svi zajedno, mislim da možemo reći da treba politiku maknuti iz ove butige, razgovaramo isključivo o stručnim pitanjima i o našoj obrambenoj strategiji u slučaju ove epidemije. I za kraj, sveukupno je u Hrvatskoj 7 novozaraženih, te su 3 osobe preminule, od kojih jedna u Zagrebu rođena 1922. godine. Kako to već biva na stožerima civilne zaštite grada Zagreba, rekli bismo sve pomalo, začinjeno političkim aktualnostima. Tako je samo jedan novo zaraženi. A gradonačelnik je komentirao sinoćni treći po redu balkonski prosvjed, izjave ministrice Divjak, a za govornicu je došao i Pavle Kalinić. Na nekim portalima pojavila se vijest da po nalogu Ureda za hitne situacije neke obitelji čiji su domovi oštećeni potresom moraju seliti iz doma Cvjetno naselje.
informaciju da ste poručili osobama na Cvjetnom da se do ponedjeljka moraju iseliti, pa evo, je li to istina i kako bi oni trebali ići ako je to istina? Poštovanje, hvala na pitanju. Ured za upravljanje hitnim situacijama koje trenutno vodim nije nadležan ni za ulazak ni za izlazak iz Cvjetnog naselja. Koliko znam, u Cvjetno naselje mogu seliti oni koji imaju crvenu markicu, znači ne mogu stanovati na svojoj adresi. Ni dvije krize, potres i COVID nisu malo pomirali Bandića i ministricu Divjak. Dapače, sve se jače medijski sukobljavaju. Tako su novinari danas pitali Bandića zašto je grad Zagreb bez naputka Ministarstva obrazovanja samostalno odlučio poslati anketu roditeljima zagrebačkih mališana, žele li poslati djecu u škole ili ne. Sva djeca u vrtićima, školama će ići u sigurne objekte. To mogu reći i organizirat ćemo nastavu. A što se tiče naputaka, kolega Lovrića, to ćete pitati njega. Moja razina komunikacije je sa premijerom. Morat ću vas razočarati. Moja razina komunikacije je premijer, a ne resorna ministrica. Resorna ministrica bi trebala znati da je njena razina komunikacije pročelnik za obrazovanje grada Zagreba, koji ima 433 objekta i koji je vrtalj obrazovanja Hrvatske. Pa mi je toliko na korektnosti. Inače ja se neću javljati jer nemam razloga se javljati. Kada bude nešto konsultirao ili komentirao premijer, onda me pitajte, ja ću rado odgovoriti o ovoj situaciji i ću vas morati ostaviti prikraćenom za informaciju. Morat ćete se zadovoljiti sa kolegom Lovrićem. Sinoć gradonačelnik ništa nije čuo. Juče je ponovno bio prosvjed protiv vas, ponovno se po prozorima. Nisam čuo ja. Niste čuli? Da? Ne, ne čujem ja toliko radim da ne čujem lupanje. Onda ne čujete nezadovoljstvo građana? Pa ne čujem ja to, ne čujem, pa nije niko savršen. Mogu samo reći da organizaciju toga vode oni moji bivši ili budući protukandidati. Sam se malo sakrio i to je to. Ali to je legitimno, demokracija. Bože moj, pa nema niko. Ja nisam Kim Jong-un, mene ne mogu svi voditi. Ispričao sam vam ono, još ću jednom ponoviti. Ako živite u općini, gradu ili županiji, ili mjesto malo, mjesto je zajednici, gdje vas svi 100% plješću, otiđite iz te mjesne zajednice, općine, grada, istu večer. Ukoliko van većina zviždi, nastojte otići ujutru. Ja nisam ni u jednoj ni u drugoj skupini. Zato sam još tu. Hvala vam lijepo. Nije bio dobre volje danas. Spominjao se i Goebbels. Samo što vi pobrkate nekad kruške i lončiće, pa onda ljudi pričaju da sam ja krizno komunicirao i uveo da mogu manipulirati sa pomoći za hitne intervencije u prigradskom dijelu. A emitirao sam krizno komuniciranje 19. ožujka, a prije tjedan dana, mjesec dana nakon toga smo počeli dijeliti materijal. Ali šta ja mogu, pa ne mogu se ja protiv Goebbelsa boriti. Ali mogu, jer ja ću reći ti ću i prvi put istinu da postane istina. I za kraj priloga ono što je nedavno bilo na počecima priloga. U Zagrebu je zabilježen samo jedan novi slučaj zaraze koronavirusom i jedna osoba preminula, i to rođena 1922. Šef zagrebačkog SDP-a Gordan Maras danas je opet sasuo niz kritika na račun gradske uprave, ali i premijera Plenkovića, zbog, kako tvrdi, nedovoljnog funkcioniranja gradskih službi te koordinacije grada i države vezano za sanaciju od potresa. Ovo nema veze s politikom, grad je pretrpio tragediju, treba stati iza naših sugrađana. Ako to nismo u stanju, onda zbog čega uopće imamo državu i grad? No oštru poruku je poslao i vladajućima. Pozivam još jednom i premijera Plenkovića i gradonačelnika Bandića da se aktiviraju više. Probao bi apelirati na predsjednika skupštine Prgometa da dopusti da zajedno sjednemo u gradskoj skupštini, da razgovaramo o tome, da ne štiti i ne skriva se od ovog problema, jer svi zajedno očekujemo da zajedničkim snagama prođemo kroz sve ovo.
U Markuševcu, gdje je podsjetimo bio epicentar potresa, dijeli se građevinski materijal, no kako tvrde SDP-ovi zastupnici, sama komunikacija građana s gradom Zagrebom i gradonačelnikom Bandićem izrazito je loša. Do druge faze podjele materijala, odnosno do nove nabavke materijala, tražimo od grada Zagreba da više iskomunicira s građanima, odnosno sa vijećem gradske četvrti i sa mjesnim odborima i vijećnicima koji mogu najbolje u komunikaciji sa građanima saznati što im je potrebno i naravno u drugoj fazi želimo potpuno jasnu i transparentnu nabavu materijala da se ne desi kao što se desilo sada da upravo u Markuševac, što je paradoks, ovdje se gradonačelnik ne može ni pojaviti jer upravo član njegove stranke isporučio materijal ovdje na jedan netransparentan način. Znači to ne želimo. Taj novac je prikupljen dobrovoljno i želimo da se ispuni na najbolji mogući i iskoristi na najbolji mogući način. Dodaju i kako bi bolji način bio konkretno vidjeti što je kome od građana potrebno za obnovu, jer ovim načinom, kažu gradonačelnik, je bez savjetovanja s predsjednicima gradskih četvrti donio odluku i iznova pokazao svoj, kako tvrde, apsolutistički način vladanja gradom. Vijećnici gradskih četvrti i mjesnih odbora nisu tražili ovaj način, dakle to je nešto što je odlučio grad, spustio, da tako kažem, ručni krumpir na gradskoj četvrti i na vijeća mjesnih odbora i sada će vijećnici, koliko je u njihovoj moći, pomoći da se pokuša što pravičnije i što pravednije taj materijal podijeliti, ali s obzirom na način na koji je to smišljeno, to neće moći biti 100% točno, niti će moći zadovoljiti sve potrebe ljudi. I kažem, ovdje se radi samo o popravljanju onih popravljanju na krovovima kuća koje imaju manja oštećenja. Sjednica gradske skupštine održava se 7. svibnja, a na način održavanja te dnevni red obrušio se SDP-ov Mate Mišić. Postoje dva različita mehanizma kako se može održati sjednica gradske skupštine i ovim putem pozivam i predsjednika gradske skupštine da se ne skriva na ovaj način, nego da se sjednica koja je zakazana za one iza četvrtak, dakle za 12 dana, održi na jedan od ova dva načina. Idealno bi bilo da se održi uživo u skladu sa epidemiološkim preporukama, a ukoliko to nije moguće, putem telekonferencije, jer ako je Gradsko vijeće grada Splita, koje ima 35 vijećnika, moglo održati svoju sjednicu na taj način, ne vidimo niti jedan razlog zbog čega Gradska skupština mora tu biti oštećena, odnosno građani oštećeni za pitanja i prijedloge koji gradski zastupnici, prije svega iz opozicije, imaju postaviti gradonačelniku i gradskoj upravi. A kritika na račun gradonačelnika imaju iz građanske inicijative Srce zgrada. S nama je jedan od članova te inicijative, gospodin Robert Prugovečki. Gospodine Prugovečki, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Prije svega jedno osobno pitanje. Ako se ne varam, sivi Land Rover koji je oštećen u potresu u Žerjavićevoj ulici je vaš. Tako je, da. Što se s tim dogodilo? Hoće li vam tko isplatiti naknadu štete? Pa za sada ne. Znači, onog momenta kada je proglašena elementarna nepogoda, osiguravajuća društva su odbila isplatu šteta. Ja sam to prijavio na ovaj javni natječaj za prijavu šteta i vozilo je sada na deponiju. Ne koristim. Da, neće nikad više ni koristiti. Taj kadar su, ja mislim, objavile apsolutno sve televizije i postalo je jedan od... Postoje jedan od poznatijih kadrova na televiziji. Recite, vi nemate kasko, neće kasko? Ne, neće. Kasko ne isplaćuje štete građanima u ovom momentu. Imam tu informaciju pouzdanu. Da. A zašto je to tako? Pa onog momenta kada je elementarna nepogoda proglašena, znači kasko ne pokriva elementarne nepogode. Dobro, da se vratimo na udrugu. Znači, osnovana je ta udruga Srce zgrada, koja bi se zapravo želi aktivno uključiti u sve faze obnove grada nakon potresa. Koji su vaši zahtjevi, planovi, prijedlozi? Što planirate? Da, mi smo sada samo inicijativa za osnivanje udruge, jer bila je ova COVID situacija sa pandemijom i nismo se mogli niti naći. Znači, koji su naši zahtjevi? Pa nama, mi imamo nekoliko zahtjeva. Jedni od bitnih je zagovaranje učinkovitog i dugoročno isplativog modela obnove grada i da bude to u skladu sa strukom i konsenzusom sa građanima. Znači, mislim da isto moramo progovarati o tome da se povlače fondovi iz EU i da, znači, da se nađe dobro rješenje
za protupotresnu strategiju. Mislim, naša vlada mora napraviti protupotresnu strategiju za u buduće. Jedan od dobrih modela, i ja mislim da ste se vi osvrnuli na njega, je primjer zapravo potresa u Dubrovniku, to je zakona o potresu u Dubrovniku. Tako je. Unutar tih okvira je li moguće nešto slično napraviti u Zagrebu? Da, pa mislim da je prvenstveno bitno osnovati taj fond za obnovu. Znači, to je temelj svega. I taj fond ne može biti dostatan, on će biti perpetualan. Znači, kada se krene u obnovu, nikad neće neko reći nama treba 42 milijarde za obnovu. Grad se mora obnavljati dok nije obnovljen. Znači, mora se otvoriti fond. Znači, cijela Hrvatska, pošto je to grad Zagreb, radi se o gradu Zagreb, mislim da će cijela Hrvatska morati, ne znam, mislim da je za Dubrovnik bilo 2% izdvajanja na području cijele Jugoslavije tada. Dok nije grad bio obnovljen. Evo, ja ne znam, neko me može ispraviti od struke ako gleda emisiju, ali mislim da je to jedini pravi put i ispravan put. Znači, konsenzus oko pitanja koja su ovdje sada postavljena, oko zakona o obnovi, oko toga da se napravi taj fond za obnovu. Mislim, to je na nivou grada, na nivou Republike Hrvatske treba napraviti takav fond. Tih pitanja zapravo su se razišli zagrebački gradonačelnik i ministar graditeljstva Štromar. Nikako ne mogu postići konsenzus oko nekoga zajedničkog fonda i zajedničkog djelovanja u svrhu saniranja posljedica potresa. Kako to komentirate? Pa gledajte, onog momenta kada se proglasi elementarna nepogoda, niko se ne može razilaziti. Zapravo frapira ta situacija da se neko, to je kao da vi ste u pogibelji, vi ste sada ne možete nešto, nemoćni ste, ja se razilazim s nečim oko nečega. To je kao da je, ne znam, unesrećeni kraj puta i vi ste otišli zato jer se razilazite sa idejom da ćete mu pomoći. Mislim da to ne možemo se razilaziti. Znači, upravo... Ali to je realnost, to je naša politika. To je realnost, zato smo mi prvi desetak dana... Mi kao građani nismo znali šta očekivati nakon potresa. Znači, niko nije bio u toj situaciji i zapravo Zagreb je skup grad. Mi plaćamo veliki prirez, mi plaćamo skupa parkirališta. Mi građani grada Zagreba puno novaca ulažemo u grad Zagreb, bez obzira što je bilo kritike da ne ulažemo u svoje nekretnine. Mi, možda iz tog razloga, zato živimo 18% dajemo kroz prirez gradu Zagrebu. Prema tome, mislim da će svi morati naći konsenzus oko obnove grada Zagreba. Ono što ste naglašavali da je važno da u svim fazama saniranja zapravo riječ vode stručnjaci, ali također biste uključili monitoring građana. Na koji način bi se to provelo? Gledajte, obnova će biti jako dugačka. Po meni, ne znam, procjene su do 20 godina. Znači, građani će se morati aktivno uključiti u obnovu grada Zagreba. Prisilit će ih to ono jednostavno življenje. Sad, mene je prisililo ta nečinjenje, me je prisililo da se time počnem baviti. Jer kada neko se ne bavi onim problemima koje vas tište i s čime se vi trebate suočiti, a plaćate sve te službe, onda naravno da morate krenuti sami i sam proces obnove će pokazati koliko će građani morati sami se aktivirati u tome da se Zagreb kvalitetno obnovi. Hoće li sve to eventualno usporiti taj proces? Ako gledamo da će trebati ići mišljenje jednog, drugog, trećeg stručnjaka za sve, pa izrada idejnog projekta, pa provedbenog projekta. Kada usto dođe i monitoring građana, to bi, znači, mi pretpostavljamo da će to sve ići kroz par godina, ali to bi se moglo otegnuti doslovno na desetljeća kako stvari funkcioniraju kod nas. Da. Gledajte, grad je živi organizam i znači nešto, da li je nešto sporo ili brzo, teško je sad odrediti. Naravno da su ljudi koji su pogođeni, koji ne žive u svojim stanovima, da njima prioritet se vratiti u svoje stanove. Međutim, taj proces će dugo teći jer, kao što sam rekao, Zagreb je živi organizam i nema instant rješenja. Znači, u obnovi nemate instant rješenja. Znači, struka, novac morate osiguravati. Znači, novac se mora osiguravati kroz EU fondove. Znači, ne možete sutra doći u EU fond, meni treba. Ima nešto inicijativno novaca za taj proces. Međutim, mi ćemo morati obrazlagati koje su naše strategije za privlačenje novca.
Hvala vam, gospodine Progovečki, hvala na vašem dolasku. Mi vam u svakom slučaju želimo sreću sa obnovom. Hvala vam na pozivu u emisiju. Doviđenja. Evo, ostanite još, a mi idemo dalje sa vijestima. Nakon što je u medije izašlo da kulturno-informativni centar, popularniji KIC, ulazi u Kino Europa, sve je više i detalja. Tako će vjerovatno kino program u Kino Europa voditi bivši ravnatelj HAVC-a Daniel Rafaelić. Zanimljivo, KIC je dobio Kino Europa koji se nije obnovio, a po medijima se špekuliraju o tome tko će zavladati često spominjenom spornom šanku. 14. travnja donesena je, a jučer je u aktima gradonačelnika objavljena odluka da se Kino Europa besplatno, samo uz plaćanje režijam, dodjeljuje kulturno-informativnom centru na korištenje. Pa meni je to prilično logično, kao što znate, KIC je jedna gradska ustanova koja od 1964. se bavi upravo kulturnim menadžmentom, što bi se reklo, i dati jednoj takvoj ustanovi gradskoj na upravljanje gradsko kino, mislim da je to prilično logičan potez grada Zagreba. A s obzirom da je gradska ustanova, KIC ne mora plaćati najam. Također, ističe pročelnica, dosad su pokazali da se uspješno bave sličnim projektima, pa nije bilo potrebe za javnim natječajem. Skele su postavljene i radi se fasada u sklopu ovoga sada i malih oštećenja koja su nastala na Kino Europi. I uređivat će se fazno. To će trajati negdje do konca godine. Jer je Kino Europa za 15 godina kojega su koristila gospoda nije uloženo kune. I razlog je toga što će nam trebati godinu dana da to obnovimo kako Bog zapovijeda. Koliko će trebati da se obnove oštećeni muzeji još se ne zna, no zna se da je prva procjena štete oko 140 milijuna kuna. Svih 39 ustanova prijavile su nastalu štetu uslijed potresa na ukupno 91 objektu i prostoru. Od 91 objekta i prostora do sad je izvršen brzinski pregled statičara na 29 objekta, dok je nepregledano još uvijek 62 objekta. Bez programa i publike ostala je i koncertna dvorana Vatroslava Lisinskog, no put do publike su pronašli i to na otvorenom. Svi glazbenici, umjetnici koji su nastupali u Lisinskom, pjevali u Lisinskom, sad će pjevati i svirati izvan Lisinskog. Kako? Naime, postavit ćemo na veliku terasu Lisinskog velike zvučnike, 24 sata kao znak nekog ponosa i prkosa i odluke da nema predaje, puštati glazbu sa tih zvučnika za sve prolaznike koje nuda naiđu i koji dođu slučajno ili naravno namjerno. Najavljeno je kako će se u narednim tjednima raspisati natječaj u kojem će se birati najbolji online program kojeg su publici priredili umjetnici, umjetničke ili gradske institucije. Ovih dana svi pričaju o zaista dobrom odazivu humanitarne akcije Udruge Palčići oko obnove odjela u Petrovoj. Pa red da i mi kažemo nekoliko riječi o tome. S nama je Željka Vučko, predsjednica Udruge Palčići. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer i hvala vam na pozivu. Među prvim scenama nakon potresa koje su zapravo obišle sve medijske kuće i što je građane posebno taknulo su bile upravo scene iz Petrove bolnice kada su se prijevremeno rođena djeca našla na ulici i kad su ih zapravo se brojni građani sudjelovali u tome da se ta djeca prebace na drugu lokaciju. Kako ste se vi osjećali glede toga odaziva i glede cijele te situacije? Pa zapravo ja sam isto prvo scene vidjela, eto tako, na televiziji sam svoju obitelj morala skloniti na sigurno i čim sam to vidjela, ono, naravno zaplakala kao i većina nas i sjela u auto i uputila se u Petrovu koje je moje radno mjesto između ostalog, osjećajući nekakav poriv da pomognem. Međutim, dok sam ja došla tamo je već bila gomila ljudi. Zahvaljujući prisebnošću zdravstvenog osoblja, prisebnosti njihovoj i stručnosti, zaista te sve majke i ta sva djeca su na vrijeme evakuirana iz tog kritičnog dijela zgrade. Oni su, svi moramo razumjeti, znači ti strojevi koji su tamo bili, oni služe za održavanje njihovog života i zapravo
oni su morali biti izvađeni iz tih inkubatora, odvojeni od respiratora i sve to skupa, i zapravo medicinsko osoblje su bili njihov život, njihova pluća. Oni su disali umjesto njih na način da su im upuhivali zrak, ambali ih, oni su ih grijali, jer ta djeca nemaju termoregulaciju. Mislim, to ne znam, pozadinu svega toga može zamisliti samo netko ko je prošao situaciju, ko zna što je Palčić i ko zna što je sve Palčićima potrebno za održavanje života. Tako da zaista ono što smo svi vidjeli u dvorištu Petrove bolnice, to je zaista bila borba za goli život, i zahvaljujem sve medicinskom osoblju što je tu borbu tako iznijelo. Međutim, ono što brojni građani kritiziraju, a to je stanje u kojoj se našla Petrova bolnica. Neki prozivaju grad, neki prozivaju državu. Po vama, tko je odgovoran? Pa ja ne bi prozvala nikoga. Naime, u Petrovu bolnicu zapravo uloženo je jako puno, ok, neka je to stvar donacija, i većina odjela obnavljala se ovako ili onako, ali većina odjela je obnovljena. Konkretno za odjel neonatologije postoji projekt od prije 3 godine koji smo napravili mi kao udruga i u suradnji, ja bih rekla, sa ministarstvom zdravlja, gdje smo bili sa bivšim ministrom na sastanku koji je rekao pokriti troškove adaptacije postojećeg prostora. Međutim, situacija je takva, to je naše najstarije rodilište, zgrada je takva kakva je, tako da mislim da ni ta adaptacija koju bi mi obavili možda bi pomogla, možda ne bi pomogla, ali u ovom trenutku ne bi prozivala nikoga, nego bi se okrenula onoj svjetlijoj strani što možemo učiniti da popravimo ovo što se sad dogodilo. Nažalost, nazad nema i ne možemo popraviti, ne možemo zaboraviti taj potres, ali možemo vidjeti što svi skupa, znači i mi kao udruga i, ne znam, plavi dečki koji su nam se pridružili, a i država kao država, što možemo napraviti za bolje sutra te djece i medicinskog osoblja koje radi s njima. Prikupljate li sada sredstva za obnovu odjela? Kako to napreduje? Zapravo, mi smo 29.3. tjedan dana nakon potresa pokrenuli projekt Vratimo Palčiće u Petrovu. U suradnji sa ravnateljstvom KBC-a napravili popis uređaja, s obzirom da je više od 40% uređaja stradalo u samom potresu, što u potresu, što u preseljenju za Dubravu i nazad. Napravili smo popis uređaja i prikupljamo sredstva da bih mogli nabaviti te uređaje, a zgradu nadamo se da će obnoviti oni koji su zaduženi za obnovu zgrada. Gdje se Palčići sada nalaze, u Dubravi? Ne, Palčići su vraćeni iz Dubrave, nalaze se u Petrovu, ali nalaze se na jednom drugom i sigurnom dijelu Petrove. U svoj dio Petrove još nisu vraćeni, jer je, nažalost, statički nesiguran. Eto, hvala vam, gospođo Vučko, na vašem dolasku na Z1 televiziju, a mi idemo dalje sa vijestima. Hvala i vama. I svakako želim vam puno sreće da se što prije taj odjel obnovi. Hvala vam, treba će nam. Što se tiče vremena, do kraja dana bit će izmjena oblaka i sunca, a ponegdje je mogući kratkotrajni lokalni pljusak. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Temperaturni maksimalac do 23 Celzijeva stupnja. Kasnije navečer svježije. Bio prognoza relativno nepovoljna. Pogledajmo kakvo nas vrijeme čeka sutra. Sutra djelomično sunčano, ali se ponegdje može dogoditi kratkotrajni pljusak, kratko i lokalno. Vjetar većinom slab. Jutarnja temperatura od 8 do 12, a najviša dnevna između 19 i 22 Celzijeva stupnja. Bio prognoza relativno nepovoljna. Bilo bi to sve u vijestima. Ostanite doma i ostanite uz program Z1 televizije. Doviđenja.